Pa mi to ne možemo govoriti koliko je doprinjelo da se smanji nasilje, međutim, ukoliko uspoređujete brojke femicida od prije 2 godine i ove godine, možda bismo moglo reći da se smanjilo. Međutim, ne radi se o tome da li se smanjio broj ubojstava žena. Radi se o tome kako društvo, a posebice kako institucije od socijalne skrbi do policije reagiraju na prijave. Vidjeli ste i nedavno da smo imali da je nasilnik bio prijavljivan, da je dobio čak i mjeru neprilaska ženi, ništa se nije promijenilo. Evo prije 2 dana, bila je točno godina dana da je studentica Mihaela Berak u Osijeku bila ubijena. Ako se sjećate, institucije su prikrivale što se točno dogodilo. I dok se ne promijeni institucionalni odnos prema nasilju, da kako, da onda možemo govoriti da li je povećan broj ili ne. Ne treba zaboraviti da je u posljednjih 20 godina preko 400 žena ubijeno od svojih bivših partnera, susjeda, nepoznatih. Ono što zabrinjava je upravo ta činjenica da mi još uvijek prema broju stanovnika držimo neslavno 3. mjesto po ubojstvima žena.